ljubav. To je sve za savršenstvo. I zahvalni budite. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Otcu Boljemu. Ivane, uzimaš li Marijetu za svoju ženu? Uzimam. Obećavaš li joj vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Obećajem. Hoćeš li je ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Hoću. Ivane, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.